da se s tobom, s vama, s vam, da se sastane i da razgovarate o tome. Ja sam uvijek se ljutio i insistirao, pa sam ispao redikul. Ne? Ja sam rekao, ako je simfonijski orkestar zagrebački ili hrvatski na kopanje Zagrebaka, je li šta na koga plaća, obavezno svakom koncertu i jedno domaće djelo. Zato ste plaćeni. Postoji na kraju krajeva sad i direktiva o kolektivnom ostvarivanju prava koju je izdala Europska unija i koja jasno definira kako se neke stvari rade. Kad je jednom to zacrtano, onda se naravno ne može nitko u Hrvatskoj proizvoljno to mijenjati temeljem nekih svojih afiniteta ili još gore temeljem svoga neznanja i predrasuda. Autori stihova, tekstopisci, je li? Najveći broj njih koji je s nama stvorio sve te hitove, oni nisu najvećim dijelom članovi ni društva književnika, ni društva pisaca. Je li? Mi zato otvaramo zapravo jedan razred unutar nas gdje takav autor je s nama. Ono što izlazi iz tebe u obliku pjesme te zapravo čini najsretnijim. Ne činite sretnim ni to što se vidiš u novinama na televiziji, niti ako pričaju o tebi na radiju, nego onaj trenutak kad napišeš pjesmu, kad to izađe iz tebe, to je jedna apsolutna sreća i to je onaj trenutak za koji zapravo svaki skladatelj se bori. Neka svi ovi drugi koji dođu poslije nas, neka samo idu našim putem, ali oni moraju biti isto u koraku sa vremenom. Jer kako se danas vrijeme mijenja, najviše zbog te tehnologije, skladatelji moraju to sve pratiti.